da ćemo napraviti velike iskorake u ovih godinu dana iz razloga što je to glavni prioritet i što postoje svi preduvjeti da se to učini. Prvo, cijeli taj proces obnove, bez obzira na nedovoljnu brzinu kada je riječ o izgradnji zamjenskih kuća i konstrukcijskoj obnovi, je ipak dobio jedan zamah i u konačnici oni koji su bili u Petrinji, koji su vidjeli u kojoj fazi izgrađenosti su primjerice te više stambene zgrade, to su zgrade za od oko 128-130 stanova, jednom takvom zgradom puta dva ili puta tri vi rješavate ogroman broj ljudi koji su trenutno u kontejnerskom naselju, primjerice u Petrinji, tu moramo razlučiti dva elementa. Jedan je oni koji su stvarno u kontejnerskom naselju, drugi koji su u privremenom smještaju u okviru svog posjeda, svog vlasništva, svog dvorišta na određeni način. S tim da ću podsjetiti da je vlada i država nudila još tada svima koji su htjeli ići u neki čvrsti fiksni smještaj, da je to bilo moguće odmah nakon potresa, međutim, jedan broj naših sugrađana na Banovini je odabrao baš ostati uz svoju kuću zbog različitih poljoprivrednih aktivnosti itd. S te strane ću podsjetiti da država je do sada uložila 2 milijarde kuna na Banovini, svi koji su u privremenom smještaju imaju besplatnu struju, imaju besplatno grijanje, besplatna je željeznica, besplatna je autocesta, besplatna je pristojba, osigurana je hrana, dakle jedan ogroman, veliki logistički napor koji država tiho, kontinuirano čini, o čemu mi rijetko govorimo, ali to ponovimo svakih nekoliko mjeseci na sjednici vlade, daje jedno preduvjete dok se ovaj dio koji se odnosi na samu izgradnju kuća i smještaj u adekvatnom prostoru ne riješi. Prema tome, od budućeg potpredsjednika vlade, gospodina Bačića, koji je i iskusan i u političkom smislu čovjek sa autoritetom i prema kolegama i prema svim drugim partnerima, u konačnici bivši ministar tog istog ministarstva, vjerujem da ćemo napraviti napredak koji se očekuje. Ali ima li dovoljno vremena za to? Može li se dogoditi da europski novac propadne ili ne bude iskorišten do kraja? Je li to realno napraviti? To su stvari. Dakle, obnova privatnih kuća nema nikakve veze s Europskim fondom solidarnosti. Europski fond solidarnosti se, kao što znate, koristi, recimo to tako, u četiri stupa. Jedan stup je obrazovna infrastruktura, drugi stup je zdravstvena infrastruktura, treći stup je kultura, vjerski objekti, državna imovina itd. I četvrto je sve ovo što je vezano za uništenu infrastrukturu u potresu. Jesu li to ceste, jesu li to, ne znam, električni kabeli, je li to nešto što je vezano za vode, je li to nešto što je vezano za mostove, za grad itd. I cijeli taj dio vode resorni ministri, a koordinira nadležno ministarstvo, ono čemu svjedočimo, je jedna vrlo ubrzana dinamika o kojoj smo govorili proteklih dana, koju vidimo posljednjih nekoliko mjeseci, i svi oni imaju zadaću da taj posao, kao i oni koji su nositelji projekata, to ako je neko ravnatelj neke bolnice, onda on mora učiniti svoje. Ako je neko na čelu neke obrazovne institucije, bilo da je to fakultet ili škola, onda on mora učiniti taj korak naprijed, prema tome svi oni rade na tome i imaju zadatak da se ta sredstva iskoriste.